Dobar dan, ja sam Ognjena. Dobrodošli na moj kanal Umjetnost življenja. Danas ćemo razgovarati o intuiciji. To ste me nadahnuli i predložili. Hvala za to. Znači, što je intuicija? Pokušat ću malo razmotriti što bi bila intuicija, da li ju možemo definirati i kako ju možemo razumjeti, jel? Prije nego što krenemo, hvala vam što ste tu i hvala vam što me pratite. Hvala vam što slušate reklame do kraja. Hvala vam na svim komentarima, na svim sugestijama i hvala vam svima koji radite sa mnom. Znači, intuicija. Šta bi bila intuicija? Znači, mi kad gledamo etimologiju riječi, znate, riječi nama puno govore same po sebi. Latinski intuicio kao imenica znači gledanje i zrenje, a glagol intueri bi značilo uzeti u obzir. Međutim, šta je intuicija? Mi se možemo složiti da je intuicija zapravo zadire u područje nesvjesnog i podsvjesnog. I kao takva ona bi se mogla definirati kao neki uvid, kao izravno shvaćanje, zapravo spoznaja bez kognitivnog procesa. Znači, jednostavno vidimo cjelinu, vidimo dijelove, vidimo širu sliku i vidimo istinu. Znate, intuicija vam je onaj osjećaj kada vi kažete da nešto jednostavno znate i ne možete objasniti kako to znate i možda još bitnije, uopće nemate potrebu objasniti kako to znate. Jednostavno to znate. Intuicija kao takva je zapravo predmet razmatranja, znači i filozofije i psihologije, jer je na neki način toliko zapravo je toliko stvarna, ali je toliko nadnaravna i neopipljiva da naravno da je veliki izazov objasniti ju, koliko je uopće moguće objasniti ju. Pa sam ja malo izvukla neka gledišta na intuiciju i ono što mi je jako, jako bilo interesantno, Benedet Croce u Estetici kaže ovako: intuicija se definira kao specifičan način umjetničkog sagledavanja stvarnosti iz kog nastaje umjetničko djelo. Logičko i pojmovno ne može bez intuitivnog, međutim intuitivno i estetsko može bez logičkog i znanstvenog. I sad vi kad razmišljate o tome, ima to smisla. Kako vi možete, recimo, objasniti što nekoga čini lijepim, lijepom? Naravno, umjetnost će tu reći, ok, tu imamo elementi simetrije. Ok, sve to stoji, ali možete li vi definirati zašto jednu osobu vidite lijepom, a drugu osobu ne vidite lijepom? Zašto neku arhitekturu vidite lijepom, a neku ne? Jako teško ako je i uopće moguće to objasniti. Međutim, vi jednostavno znate je li nešto lijepo ili nije. Znači, to je jako interesantan pogled na tu intuiciju. O intuiciji govori već Platon u svojoj Republici i kaže da je, on definira intuiciju kao fundamentalni kapacitet, fundamentalnu, u biti bazičnu mogućnost ljudskog razuma razumjeti istinsku prirodu stvarnosti. Znači, pazite kako je to fantastično. Razumjeti istinsku prirodu stvarnosti. I tu se ja zapravo baš slažem sa Platonom i stvarno po meni intuicija baš predstavlja upravo to razumijevanje istinske prirode stvarnosti. I kao takva intuicija nadilazi razum.
Islam jako interesantno glede intuiciju i Islam u intuiciju stavlja, zapravo intuiciji pripisuje elemente proročanske prirode. Znači, Islam tumači intuiciju kao znanje koje se dobiva prosvjetljenjem. Znači, ono je dobiveno. Znači, to nije znanje do kog mi dođemo sa onom namjerom učenja, već je ono zapravo dar. U tom smislu ja čak povlačim korelaciju intuicije i milosti. I u tom smislu mi je jako ispravno i jako mi rezonira, znači, ovo islamsko tumačenje intuicije. Carl Gustav Jung tumači da je intuicija jedna od četiri psihičke funkcije. To su mišljenje, osjećaj, osjet i intuicija. I samim tim, znači, mi nismo sposobni percipirati svijet u potpunosti, percipirati stvarnost u potpunosti bez intuicije. Intuicija, znači, ide izvan granica svjesnog mišljenja, jer svjesno mišljenje nije sposobno ući u podsvjesno mišljenje, a i ne samo ući u podsvjesno mišljenje, nego prevesti podsvjesnu misao u neku formu koja se može iskomunicirati. Svjesna sam kako ovo zvuči i u tom kontekstu ću se pozvati na Davida Lynča. Zapravo ima divan razgovor s njim. I šta govori David Lynch? Znači, za vas koji ne znate, to mi je, ako izuzmem, znači, ove klasične, recimo Coppolu, Scorsesea, on mi je najdraži redatelj, istinski umjetnik. Znači, on kad govori kako je njegov opus zapravo vrlo misteriozan i teško razumljiv, i njega uvijek u tim nekim intervjuima pitaju da rastumači, jel, svoje filmove. I on zapravo kaže jednu divnu stvar. On kaže kako film sam po sebi ima svoj život i ne postoji tumačenje filma, jer svakoj osobi film ima različito tumačenje. A ako mislimo da ne razumijemo, onda samo trebamo poslušati intuiciju. Jer intuicija će nam dati, znači, taj odgovor, dati odgovor na sve ono što nam se čini nejasno. Ono što je meni, osim što je ovo po meni divno tumačenje, divno praktično tumačenje intuicije, meni je fascinantno, vi kad gledate zapravo taj razgovor, kad gledate njegovu gestikulaciju, znači, on ima, znači, taj jedan specifičan mot rukom, ali vi vidite da on točno osjeti što ta intuicija jest, a u biti nije sposoban to prevesti u riječi. I zato, jel, ta intuicija je dovela, znači, pretpostavljam da je u njegovom konkretnom slučaju, znači, ta intuicija stvorila fantastična djela. I mislim da to, njega sam zapravo sad samo upotrijebila kao primjer. Držim da je intuicija baza svih velikih dostignuća, svih velikih djela, pa čak kaže da, sad se ne mogu točno sjetiti koji filozof je rekao, ali da pače dopunite me, da je egzaktna matematička znanja isto nisu dobivena kognitivno, nego intuitivno. Tako da, ja stvarno, ali ne u onom kontekstu mambo jumbo popularne psihologije, ali ja stvarno držim da svi mi jesmo i cijeli svijet jeste više od vidljivog,
Ali kažem, ne u onom smislu, ovo ne govorim sa željom mistificirati stvar, nego držim da bismo u potpunosti doživjeli život, stvarno trebamo biti otvorena uma i dopustiti da nas na neki način dotaknu neka razumijevanja koja teško možemo, ako uopće možemo objasniti, ali jednostavno znamo da su istinita. Ne propitujte ono što jednostavno znate, jer intuicija je dar. Njegujte taj dar i njegujte taj dar u drugima. Hvala vam na ovom razgovoru i hvala vam što me pratite. Hvala vam što slušate reklame. Dapače, ostavite komentar, dopunite, pitajte, sugerirajte. A ako želite raditi sa mnom, pošaljite mi mail. A do sljedećeg razgovora budite mi zdravo, dobro i veselo. Ćao!